sudbina. Ja sam upozorio nebrojeno puta i privatno i ovako, evo sada javno, meni je savjest mirna. Moj klub ostavljam u situaciji kad nije dužan jednu kunu, kad je na prvom mjestu, kad je osvojio 16 trofeja, kad je hrvatska reprezentacija bila u 4 godine druga i treća na svijetu, ja sam svoje ambicije, snove izrealizirao. Ja sam sportski i nogometno izrealiziran čovjek. Ja nemam nikakvih potreba.